napre rupi. Otvorite podlaticu ovom česmu i poslušajte moju, vjerujem, zanimljivu pjesmu. Nanesite dovoljno sapuna za cijelu šaku, kako ne biste zarazili vašeg djeda i baku. Trljajte kružno dlan od dlan i ovaj postupak ponavljajte makar 20 puta na dan. Nemojte zaboraviti zglobove ruku, kako ne biste dobili tu od korone muku. Sada istrljajte gornju stranu desne i lijeve šake. Ovo je savjet za sve mlade, stare izviđače, kao i đake. Trljajte dlan od dlan sa isprepletenim prstima i tako se odupirite svim virusima. Trljajte vrhove prstiju, opreste suprotne šake. Ponovite sa palčevima ove korake lahke. Zatim vrhovima prstiju pravimo rotirajuće pokrete na dlanu da bismo istrljali sa sapunom kako lijevu, tako i desnu stranu. Peremo temeljno toplom vodom zglobave ruku i šake i pozovemo da nam svu kampanju zaštite od korone pridruže svi očevi, majke, sestre, braća, rođaci, djedovi i bake. Ruku je kraj. Ostalo nam je da zatvorimo podlakticom česmu, osušimo ruke i vidimo njihov sjaj. Još ovo da dodam. Drugari, prijatelji, novi, stari. Ovoga ćemo kao pobjednici izaći. Ako održavamo higijenu, ostanemo doma, da nam u domove ne bi stigao virus. Drugara, ovome savjetu je došao kraj, ali imam da vam poručim nešto. Održavajte higijenu i baš kako sam rekla u mojoj pjesmici, perite ruke barem 20 puta na dan. Ćao, pozdravljam vas!